Na pres konferenciji koja je održana u sjedištu Demokrata, predsjednik opštinskog odbora Demokrata Budva Miomir Pejović istakao je da aktuelni ambijent najbolje oslikava zbog čega je Crna Gora iz statusa demokratskih svrstana u režim hibridnih zemalja. Ministarstvo javne uprave svo ovo vrijeme, umjesto da insistira na sprovođenju zakona, što je njegova ključna dužnost, se cijelo vrijeme stavlja u funkciju jedne političke partije i na taj način najbolje svjedoči da Crna Gora nije zemlja u kojoj postoji vladavina prava i da Crna Gora nije zemlja i da ne ispunjava one kriterijume koji su neophodni da bi naša zemlja ušla u Evropsku. Istakao je Pejović i naveo dva primjera. Prvi je kada su opozicioni odbornici u Podgorici podnijeli inicijativu za razrješenje gradonačelnika i kada većina to nije ni uvrstila u dnevni red, opozicioni odbornici su se obratili Ministarstvu javne uprave i dobili informaciju da Skupština nije ni imala obavezu da to uvrsti u dnevni red. Kada smo imali slučaj u Budve, gdje su svi zakonski rokovi ispoštovani, sjednica zakazana, sjednica teče, i kada su se DPS-ovi odbornici njoj obratili, ona je rekla da su prekršeni zakon. Dodao je Pejović i naglasio da se na primjeru ministarke Pribilović najbolje vidi na koji način se zloupotrebljava zakon samo za potrebe jedne političke partije. Kako je moguće da u slučaju Podgorice važe jedna pravila, a kako je moguće da u slučaju Budve važe druga pravila? Zaključio je Pejović.